Povodom obilježavanja dana i 25 godina Splitsko-dalmatinske županije započela su razna događanja. Na Splitskom gradskom groblju Lovrinac izaslanstvo Splitsko-dalmatinske županije na čelu sa županom Blaženkom Bobanom položilo je vijence i zapalilo svijeće kod središnjeg križa, te kod groba bivšeg župana Branimira Lukšića. Potom je uslijedila svečana sjednica Županijske skupštine u Hrvatskom narodnom kazalištu u Splitu, gdje je sve prisutne srdačno pozdravio predsjednik skupštine Petroslav Sapunar, podsjetivši sve na povijest utemeljenja Županije Splitsko-dalmatinske i konstituirajuće sjednice iz travnja 1993. godine. Ovaj važan jubilej prilika je obveza za prisjećanje na sve koji su sudjelovali u osnivanju Splitsko-dalmatinske županije, odgovorno utirući prve korake plodonosnom putu dugom 25 godina. Posebnu zahvalnost upućujem hrvatskim braniteljima, ističe nemjerljivu važnost njihove svete žrtve. Župan između ostalog poručio kako je demografija budućnost i kako se trebaju snage i aktivnosti usmjeriti upravo u tom smjeru. Nadalje istaknuo je koji su se to infrastrukturni projekti realizirali unazad nekoliko godina, te je najavio buduće po pitanju cestovnog prometa, koji bi uvelike trebali olakšati život žiteljima naše županije. Budućnost iste vidi u ICT sektoru i centrima izvrsnosti. Ključ uspjeha je u kontinuitetu uprave, u ustrajnosti i predanosti u radu, te nadasve u zajedništvu. Važno je nastaviti u smjeru policentričnog razvoja županije i u koncentričnim krugovima, jer će županija biti snažna koliko su razvijeni njeni najudaljeniji dijelovi. Na svečanoj sjednici u prepunom Hrvatskom narodnom kazalištu dodijeljene su i posebne nagrade i priznanja. Počasnim građaninom Splitsko-dalmatinske županije proglašen je jedan i jedini Oliver Dragojević. Potom skupne nagrade županije dobili su redom Franjevačka provincija Presvetog otkupitelja, Udruga 72. bojne vojne policije, Podvodno-istraživački klub Mornar, Gradski zbor Brodosplit, te DVD Dugi rat. U kategoriji za životno djelo priznanja su dobili Sintija Hansel Bakić, Slobodan Štambuk i Anđelko Mrkonjić, a pojedinačne nagrade županije Ivana Jurčević, Ana Lešina, Mirko Matijaš, Vlatko Perković i Vlado Sunko. Program sjednice završen je uprizorenjem predstave štićenika centra Slava Raškaj i glazbenom izvedbom, a u glazbenom tonu svakako će se nastaviti obilježavanje 25 godina županije na istom mjestu u Hrvatskom narodnom kazalištu Split od 20 sati humanitarnim gala koncertom opernih arija i zborova. Velik dio vlastitih proračunskih sredstava grad Bjelovar ulaže ne samo u poboljšanje komunalne infrastrukture, već i u ljude te njihove aktivnosti i interese. Rečeno je na svečanoj sjednici gradskog vijeća održanoj povodom obilježavanja Dana grada Bjelovara. Stvaraju se bolje mogućnosti za djecu u školama, u vrtićima, na našem veleučilištu. Ulaže se puno u socijalno zbrinjavanje najugroženijih skupina, u razvoj civilnog sektora. Intenzivno se radi na novim modernim tehnologijama i poticanju gospodarskog razvoja prvenstveno povlačenjem sredstava iz svih raspoloživih fondova. Istaknut je na svečanoj sjednici gradskog vijeća i niz određenih ili tek pokrenutih kapitalnih projekata. Prisjetilo se tako uzvanike na uvođenje tax-free modela, bjelovarskog doručka, energetske obnove školskih i vrtičkih zgrada, digitalizaciju te niz projekata cestogradnje. Svjesni smo da nam je blizina glavnog grada presudna za razvoj gospodarstva, da mnogi ljudi tamo putuju na posao i često odlaze samo na poslovna putovanja. Odlučili smo ne sjediti prekriženih ruku i čekati da brza cesta jednog dana sama dođe. Privremeno i najbrže rješenje koje grad s Hrvatskim cestama i Ministarstvom mora, prometa i infrastrukture uspio isposlovati je prekategorizacija lokalne ceste Gudovac, Rajić, Farkaševac u državnu. Proširenjem te ceste omogućit se priključak na već izgrađeni dio brze ceste od Farkaševca prema Zagrebu. Očekujemo dakle da što prije krene i završetak tih 17 km, obzirom da je ove godine praktički zatvoreno gradnja brze ceste do Farkaševca i da to omogući dakle Bjelovar da postane onaj grad koji ima brzu prometnicu. Spoznajem da su radovi počeli prije nekoliko dana, očekujem da ćemo i taj projekt završiti najkasnije do početka sljedeće godine, što bi otvorilo funkcioniranje i završilo jedan cijeli ciklus spajanja i dugog stajanja nerealizirane ceste DC10 Podravskog ipsilona
od Vrbovca do Šaparkaševca i to bi sljedeće godine, početkom godine, bilo otvoreno, stavljeno u funkciju. Treba reći kako su već tradicionalno u sklopu svečane sjednice gradskog vijeća dodijeljena gradska priznanja, kao i zahvalnice zaslužnim građanima Bjelovara. U Zagrebu je održana svečana akademija u povodu obilježavanja Dana policije i blagdana Svetog Mihovila, koji je i njihov zaštitnik, ali je zaštitnik grada Šibenika i Hrvatske vojske. Svečani program organiziran je za sve uzvanike u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog, gdje je ravnatelj policije Nikola Milina pohvalio i čestitao svim policijskim djelatnicima na poslu kojeg kvalitetno rade. Osvrnuo se čak i na turističku sezonu i doće hrvatske nogometne reprezentacije. Svima nama poznati hrvatski brend. Sigurna turistička sezona uz pomoć naših partnera iz ukupno 18 zemalja, čije predstavnike danas pozdravljam, i ove godine u potpunosti je opravdao naša očekivanja. Koristim priliku čestitati svim policijskim službenicima koji su sudjelovali u uspješnoj organizaciji i provedbi osiguranja povodom dočeka sa svjetskog nogometnog prvenstva. Napomenuo je što hrvatsku policiju uskoro očekuje. Veliki izazov koji u narednom periodu stoji pred hrvatskom policijom je što kvalitetnija priprema za prvu polovinu 2020. godine, kada Republika Hrvatska preuzima šestomjesečno predsjedanje Europskom unijom. Veliko mu je zadovoljstvo što se sve više mladih priključuje u redove policije i pokazuju veliki interes za tim zanimanjem. Ponosan sam što smo naše redove ove godine primili nove mlade snage. Ministar unutarnjih poslova nije propustio ovaj svečani događaj, te je također pohvalio rad svih policijskih djelatnika, ali se i osvrnuo na turističku sezonu. Svaka turistička sezona je novi sigurnosni izazov. Kako bismo stanje sigurnosti u ljetnim mjesecima održali na povoljnoj razini, ustrojili smo stožer za provedbu mjera sigurnosti tijekom turističke sezone i u našim nastojanjima u potpunosti uspjeli. Možemo biti zahvalni što imamo vrijedne policijske djelatnike koji nas štite, a ponekad i ako je potrebno zbog nepoštivanja zakona i kazne. Povodom proslave Svetog Mihovila, zaštitnika općine Dugopolje, Dana općine i Svetog Jeronima, su zaštitnika, održavaju se brojna događanja i manifestacije. Također, općina Dugopolje obilježava i 21. obljetnicu, te je stoga upriličena i svečana sjednica općinskog vijeća u Domu kulture. Ove godine naša općina slavi 21. obljetnicu svog postojanja, svoj 21. rođendan, a svečana sjednica je upravo prilika da se prisjetimo svega što je u Dugopolju učinjeno u prethodnih godinu dana, te da najavimo nove projekte. Ovdje bi istaknuo projekt reciklažnog dvorišta vrijedan 4,2 milijuna kuna, od kojih 3,6 milijuna bespovratnih sredstava. Kroz 10. mjesec kreće nabava za izbor izvođača, a dogodine ovo vrijeme se nadam da ćemo i svečano otvoriti novo reciklažno dvorište. Nema projekta. Od najmanjih projekata do najvećih kapitalnih projekata nema uspjeha ako nema sinergije lokalne zajednice, županije i nacionalne razine. Županiju smo vidjeli da je tu i doista je lijepo i volio bi kad bi u cijeloj državi vladala takva sinergija između razina vlasti, gdje evo naravno i ova lokalna, regionalna, znači općina, županija, ali i Split kao nekakav motor razvoja, kao nekako središte sa razmišljanjima i brigom za vas koji ga okružujete, doista je to nekakva poruka zajedništva. Najsvečaniji i najemotivniji trenutak bila je dodjela nagrada za životno djelo. Posthumno su dodijeljene nagrade za životno djelo, prva javna priznanja od osnutka općine Dugopolje od 1997. godine i to petorici poginulih hrvatskih branitelja s područja općine Dugopolje. Petorica njih su dali svoje živote. To su Božidar Čipčić, Vjekoslav Jerković, Dražen Šamandan, Igor Perić i Zoran Rogošić. Sva petorica su nositelji više odličja, spomenice Domovinskog rata, reda Hrvatskog križa, reda Zrinskog i Frankopana. Nagrade su uručene članovima njihove obitelji. Završetak svečane sjednice obilježen je glazbom uz pjesmu Vila Velebita, autora Mije Majera, u izvedbi mladog baritona Marka Lasića. Ku
Kutina je preko zaklade Sandra Stojića, zahvaljujući projektu Žene su snaga zajednice, koji je dio nacionalnog programa za želi, zaposlila 20 žena koje spadaju u kategoriju teže zapošljivih osoba. Ugovori o njihovom zapošljavanju potpisani su u Kutinskoj gradskoj vijećnici. Potpisivanjem ovog ugovora zaposliti vas 20 prekrasnih žena koje će biti, koje su iz ove naše zajednice i koje će biti na usluzi korisnicima u našoj zajednici. To je ono kad volite svoj grad i kad želite nešto napraviti za njega. Cilj svega je upravo da budete na koristi našim građanima grada Kutine koji vašu pomoć trebaju. Naše posebno zadovoljstvo biti će u tome da vas vidimo sretne, da vas vidimo zadovoljne, da mi budemo ponosni poslodavac, a da vi budete zadovoljne radnice. Priliku da ima posao preko ovog projekta sljedeće 2 godine između ostalih je dobila i Svjetlana Posarić, koja je nekoliko godina bila volonterka u zakladi. S jedne strane ste sad sretni i zadovoljni jer ćete biti na neki način financijski sigurni, a s druge strane u stvari nastavljate ono s čim ste krenuli u početku. U početku nisam razmišljala o tome kad sam krenula kao volonter, nisam razmišljala o tome da ću ja s tim jedan dan nešto dobiti. Zahvaljujući projektu Žene su snaga zajednice, posao su dobile i Ana Ljevar te Vesna Ščapec. Sad sam sretna, sam zaposlena tu i sad će mi biti jako drago. Ja volim raditi sa starim osobama i hvala Bogu da je i to prošlo. Znam šta to znači pomagati nekom, biti mu na dohvat ruke kad mu nešto zatreba, kad mu je najteže u životu i tako. Vrijednost projekta Žene su snaga zajednice je 4 milijuna kuna. To je ogroman novac. Nadamo se da će taj novac biti utrošen u pravu svrhu, u humanitarnu svrhu, da ovi 100 korisnika će osjetiti jednu pojačanu brigu i da će osjetiti jednu sigurnost. Inače, na program za želi s kutinskog područja, pored zaklade Sandra Stojić, javio se još i Gradski crveni križ te Udruga OSI. Prvi dislocirani odjel Splitskog centra za odgoj i obrazovanje djece s posebnim potrebama Slava Raška i splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban otvorio je u Kamen Mostu u Imotskoj krajini. Ako netko u nekom lancu je slaba karika, onda je to veliki problem ili iz objektivnih razloga ili iz subjektivnih razloga. Dakle, sinergija lokalne zajednice, županija i nacionalne razine jedino mogu doći do ovakvih rezultata. Ok, ovdje je rezultat ovaj dom, ali tako se trebaju raditi i nacionalni veliki strateški projekti. Opremanje i uređenje centra započelo je proljeće 2016. godine. Županija Splitsko-dalmatinska je opremanje prostorije i uređenje okoliša uložila oko 3 milijuna kuna iz svog matičnog proračuna kroz 2 godine. Ovdje ćemo pružati socijalne usluge, znači rehabilitaciju i odgoj i obrazovanje. Općina Podbablje nas je 2016. zapravo usrećila dodijelivši nam ovaj objekt koji se počeo od tada preuređivati. Otvaranje dislociranog odjela centra Slava Raška i u Imotskoj krajini potaknuli su roditelji djece s poteškoćama u razvoju uz potporu Imotskog centra za socijalnu skrb grada Imotskog, općine Podbablje i Splitsko-dalmatinske županije. Oni malobrojni su mogli dolaziti u Split i u našem centru ili u nekom drugom ustanovi, na nekom drugom mjestu, dobiti nužnu rehabilitaciju, ali velika većina to nije mogla priuštiti. Otvaranjem odjela centra Slava Raška je ovdje u Podbablju otvoreno i 16 novih radnih mjesta, što je za općinu veličine Podbablja jako važno. U centru će usluge primati 48 korisnika, no taj broj će rasti budući se novi korisnici svakodnevno prijavljuju. Danas je jedan svečani i lijepi dan, nećemo se sjećati težih momenata, svi smo zadovoljni i sretni. Mi smo dakle u jednom području gdje je jako nedostupno bilo pružanje socijalnih usluga, evo došli korak bliže do naših korisnika, a to i je naš zadatak i naša vizija. Osim centra Slava Raška, župan Boban u Imotskom otvorio i novu ljekarnu, a potom i obnovljeno igralište sportsko-rekreacijskog centra Joško Novović Tuta. Problem opskrbe električnom energijom gospodarskih subjekata u Sisačkoj komunalnoj zoni Jug datira još iz vremena bivše željezare Sisak. Distribuciju električne energije na lokaciji današnje komunalne zone Jug većina gospodarskih subjekata želi riješiti kroz izravnu opskrbu strujom od HEP-a,
a kao dio rješenja problema trebala je biti izgradnja nove trafostanice u zoni. Što se tiče energetskog problema u zoni koje su sada smješteni između 25 i 26 poslovnih subjekata koji su, podsjećam one koji ne znaju, platili struju kad su kupovali zemljište, platili struju kad je došao jedan vlasnik željezare, platili struju kad je došao drugi vlasnik. Sada bi po HEP-u trebali treći puta te tarife nekakve plaćati. Grad Sisak je dakle održao sastanke i u nadzornom ministarstvu, čak smo išli i do regulatorne agencije, sve u nadi da će neko prepoznati strateški interes da se ta ponovno proizvodnja održi. No volje za rješavanjem problema i dalje nema, kaže Ikić Baniček. Tako da ćemo mi to krenuti rješavati zajedno sa vlasnicima i sa sadašnjim subjektima koji se tamo nalaze, jer očito nikome drugome nije stalo, pa ćemo napraviti zajedno plan, pa onda će evo grad Sisak koji je izgleda od toga svega najbolje financijski stoji, će pomoći ljudima da riješi svoje energetske probleme i da zaista nakon 25 godina više ne slušam jedno te iste priče o tome da ode CMC pa nema plina, ABS zatvori proizvodnju na godinu dana pa se ljudi boje da neće imati struju. Znači, to je situacija koja je u 21. stoljeću nedopustiva i zapravo neviđena u poslovnom svijetu. Moramo se, zaključila je gradonačelnica Siska, pobrinuti kako bi stvorili najbolje uvjete ne samo za one poslovne subjekte koji sada tamo posluju, već i za one koji će u komunalnu zonu jug možda doći. Nakon što su završili radovi u strogom centru Zagreba, prvi čovjek grada posjetio je i Sesvete, a sve kako bi provjerio ishod radova u okviru kojih je završena sanacija ulice Jakova Gotovca i Zinke Kunc te obnovljen trg Lovre Matačića. Vrijednost izvedenih radova iznosi oko 3 milijuna kuna. Kažu da ako rano rani da dvije sreće grabi, ako dođe u Sesvete onda zavoli i Sesvete i grad Zagreb. Mi smo ovdje ostavili pola života za prekrasne ljude u Sesvetama. To je vrtalj, odnosno skoro 20% teritorija Zagreba, a grad možda šesti po veličini u Hrvatskoj kada bi bio grad, ili četvrti ili pet. Skoro 90.000 stanovnika, potrebe su mnogostruke. Zadnjih 18,5 godina smo ovdje uložili puno, ali peglamo i dovršavamo ono što nismo napravili. Tako će biti i u buduće. Mogu samo reći da je ovo prvi put nakon, ne znam, 20 i više godina da se nešto napravilo u ovom kvartu za ovaj kvart. I drugo, nemam kaj reći, građani su vam zahvalni svima, ne, pogotovo gradonačelniku. Jer velim da nije bilo njega i njegove pomoći, ne bi sigurno bilo ovo napravljeno. Pa radila se ova ulica od nekih 100 metara koja je bila totalno devastirana i radio se gore trg Lovre Matačića. A trg Lovre Matačića od kada je napravljen prije gotovo 50 godina sve do sada nije bio obnavljan. Sada trg ima uređene staze, stepenice, rampe i terase. Izmijenjena je postojeća rasvjeta, a i park je hortikulturno uređen. To je užasna situacija bila. Kocke koje su postojale, to su ljudi popikavali. Užasno izgledalo, evo, on je komplet obnovljen. Predsjednik vijeća gradske četvrti Sesvete ovom je prilikom istaknuo kako se u naselju Luka u Sesvetama godinama nije ulagalo u gotovo ništa, pa su stoga građani jako zadovoljni učinjenim. Sljedeće godine biti kompletno naselje obnovljeno što se tiče cesta, nogostupa, vodoopskrbe, odvodnje, plinara je napravila svoje. Pa nam je drago da se to desilo u Sesvetama i građani su jako zadovoljni. Obnova ulice i trga, obećanje za daljnja ulaganja i projekte na ovom području. Imamo pozitivan niz ako treba i poginut ćemo da ga nastavimo, poručuje to Hajdukov trener Zoran Vulić uoči subotnjeg derbija s Dinamom. Dinamo ima 25 zbilja dobrih kvalitetnih igrača bez obzira u kojem sastavu igra. Neke utakmice igrao, ne znam, A sastav, neke B, teško ih je i pročitati do kraja, jer nikad nisu igrali možda protiv tog Fenerbahčeja momčad koja je ona njihova optimalna u ovom trenutku, u najboljoj formi. Prema tome Dinamo je jedna dobra, kvalitetna momčad, poznajemo ih dobro, sad ćemo vidjeti da li smo uspjeli sve do kraja pročitati.
Vulić je rekao kako misli da su njegovi igrači spremni te kako će učiniti sve da utakmicu privedu kraju na način kako oni žele. Normalno da nama su tri boda neophodna, vrlo važna za sljedeće utakmice prema tome, ali još jedan put ponavljam, Dinamo je jako, jako dobra, kvalitetna momčad. Neću reći da su favoriti, jer niko nije favorit u Splitu, ali imaju jednu dobru formu. I dobar rezultat, ipak je momčad koja nije izgubila u ovom prvenstvu, ali mislim da ako se ja ne varam, da je njovo prva gostujuća utakmica u prvenstvu isto. Treneru, kako očekujete da će se Dinamo od početka postaviti? Hoće li probat napasti ili će ipak biti malo oprezniji? Pa da, Dinamo igra nekakve polukontre, ovo što sam ja vidio i kući i vanka, znači Dinamo ima zbilja opasni igrači i na bokovima i u toj sredini napada, znači taj mali Gavranović ili iza njega Olmo ili taj Gojak idu direktno na gol, a u bokovima neću govoriti Oršić i ovaj mali Hajrović, mislim zbilja su klase za ovu našu ligu, ali još jedan put govorim, igramo u Splitu, idemo na Poljudu, apsolutno neću ili ću učiniti sve, da li ćemo uspjeti, to ne znam, neću dopustiti nikome da bude gazda ovdje. Pčelari će 2018. godinu zapamtiti kao izvrsnu. Meda i pčelinjih proizvoda ima i više nego što se očekivalo na početku sezone, a najbolje od najboljeg članovi Pčelarske udruge Bilogora prikazali su na danima meda, pčelari gradu Bjelovaru. Tradicionalna je to trodnevna manifestacija koja iz godine u godinu pomaže razvoju pčelarstva, boljoj promociji bjelovarskog meda i proizvoda od meda. To je cilj udruge da pčelarima na neki način napravimo što bolju promidžbu, što bolje upoznamo građane šta znači evo med iz prirode, med od pčela. Evo djecu, evo danas će proći ovu da 350 učenika trećih razreda, znači idemo na jednu edukaciju, sad su bili na predavanjima, svakih jedan školski sat imaju predavanje o pčeli, o pčelarstvu, šta znači opće pčela za prirodu, a šta znači i za čovjeka. Iako prodaja ide dobro, pčelari su i dalje zabrinuti stanjem na tržištu i nelojalnom konkurencijom. Ministar Tolušić je obećao da će se riješiti taj slučaj, da će svi ovi preprodavači ili prerađivači meda, kako da ih nazovemo, koji uvoze meda iz Kine i nekih drugih zemalja, da na naljepnicu, na teglicu meda moraju napisati da je to med iz Europske unije i drugih zemalja, ali mora točno biti navedeno koja je to zemlja, da li Kina ili, ili neka druga zemlja. Znači mora se to navesti, morate vi kao potrošač znati odakle je taj med kojega vi kupujete. Uskoro će pčelari ipak čuti dobru vijest. Naime, zaživjet će projekt jedinstvene staklenke za med. I druge zemlje imaju to tako, evo i mi nastavimo se pridružiti njima da imamo svoju prepoznatljivu. Kad imamo kvalitetu, pa evo da imamo onda i ambalažu. Samim tim se bude znalo ako je u toj teglici meda, med, da je to med od pčelara, lokalnog pčelara. Pčelari su složni u jednom. Potrebna im je pomoć svojih sugrađana jer kupnjom lokalno proizvedenog meda i pčelinjih proizvoda pomažu razvoj te za nas neophodne grane. Bez pčela nema ni uroda, ni hrane, a samim tim ni čovjeka.